Dobrodošli natrag, gledate N1 studio uživo u kojem pozdravljam predsjednika HSS-a, Krešu Beljaka. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama. Beljak, pitao sam vas malo prije, pa mogu i sad u eteru parafrazirati naslov one jedne knjige, mislim Nenada Ivankovića, predsjedniče, što je ostalo, ono bilo upućeno Franji Tuđmanu dušom pokojnom i imalo je neke druge konotacije, ali ja vas pitam u kontekstu evo još jednog raskola u HSS-u. Koji je to po redu? Od ne znam, ja to mi vi recite. Nisam izračunao, ali teško je izračunati. Mislim da je 30-40 i tako nešto i HSS je još uvijek tu. Evo, se ostalo koliko, osim nikakav, vas? Naravno, apsolutno nije nikakav raskol. Danas imamo sjednicu proširenog predsjedništva koja će biti 30-ak ljudi iz najužeg vodstva. Ovo je bilo za očekivati, ovo nije, dakle, od jučer, nije bilo nikakvo iznenađenje. Pripremana je stvar nekoliko mjeseci unatrag. Ko stoji iza toga? Čujte, ja mogu sa 99% sigurnošću tvrditi da je to Domovinski pokret u dogovoru s HDZ-om. Vrlo jednostavno, jer ja ne vidim jednostavno razloga zbog čega bi Domovinski pokret i njihovi marionetski, odnosno vlasnički mediji, uključujući onog tamo, da sad ne spominjem nikog od... To čak ni nije konkurencija, dakle to je onaj zadnji šljam od medija. 8 godina teroriziraju i mene i HSS, 8 godina rade ovakve priče oko raskola. Prije nekoliko godina je, ne znam, splitska organizacija 5 puta napuštala HSS, 5 puta je to završavalo u svim tim medijima, a ti ljudi uopće nisu bili članovi. Od ovih ljudi koji su bili jučer, ja ih pola uopće ne poznam. Žao mi je jedino mladog načelnika, i to ću iskreno reći, Lipovljana, koji je to očito morao napraviti pod pritiskom, ne znam kojim inače, on je u koaliciji sa SDP-om i tamo je u drugom mandatu, a prije toga HSS bio isto tako u koaliciji s SDP-om tako nekakvih 10 godina, tako da njega mi je žao. Ovi ostali su tako tako beznačajni likovi. Dobro, oni vama kao krimen ističu uz ove neke stvari koje sad izgledaju malo iz ove perspektive čudno da vam ih zamjera gospodin Lenar koji s vama sjede u istoj klupi najmanje 4 godine u Hrvatskom saboru, o kojima ćemo nešto kasnije, to da ništa niste od ovoga što dogovarate s drugima podijelili s njima kao ljudima koji vode HSS. Ma nema smisla demantirati laži. Dakle, ja sam došao naravno na pres konferenciju da ih mogu pogledati u oči kad govore laži. Znao sam što će otprilike govoriti. Što bih ja tu trebao demantirati? Čovjek sjedi sa mnom u klupi, u klubu. 8 godina sabora ne bi vidio niti na televiziji da nije bilo Zorana Milanovića i mene koji smo dogovorili 2006. cijelu priču. Čovjek je prije toga bio državni tajnik u vrijeme vlade Ive Sanadera. Ja sam ga smatrao poštenim čovjekom do jučer ili do prije nekoliko mjeseci dok sam vidio da se nešto počelo kuhati. Bio sam toliko korektan i rekao, jer je on cijelo vrijeme govorio da je HSS bitan i tako dalje. Ja sam rekao, ako sam ja problem HSS-a, okej, ja se mogu maknuti. Ali većina, dobro, jeste li pomislili u nekom trenutku da jeste li možda vi problem? Mislim, ovi svi ljudi su otpali redom. Ja sam to puno puta pomislio. Svojedobno, ne znam, Marijana Petir, pa je onda bila gospođa potpredsjednica Ana Marija Petin, pa evo sada i ovaj kolega. Ja sam to puno puta pomislio. Ne znam koliko imamo vremena. Dakle, ja sam to prvi puta pomislio nakon rezultata izbora 2016. godine, kada smo sa jednog došli na 5 mandata. I kad su odmah počele trzavice s Marijanom Petir da bismo mi trebali maknuti Beljaka i tako dalje, ja sam sazvao u tada uži krug predsjedništva i rekao, ljudi, ako sam ja problem, ja mogu sutra otići, svi se možemo razići kao rakova djeca i to je to. Svi oni, dakle govorimo o užem krugu, su tada rekli, ne, stojimo iza tebe. Dakle, nisam se ja sam izabrao za predsjednika, niti sam ja sam provodio odluke, niti drugi puta sam se sam izabrao za predsjednika. To što se događalo poslije, što je Bandić kupovao, pokoj mu duši, nema veze, o mrtvima sve najbolje, ali činjenica da je kupio bivšeg glavnog tajnika, da je odradio jednog saborskog zastupnika, drugog saborskog zastupnika u prošlom mandatu. Te stvari se kontinuirano događaju. Većina HSS-ovaca u stranačkim tijelima, u skupštini koju smo imali u 12. mjesecu gdje je bilo 800 delegata, je moje izvješće prihvatilo jednoglasno. Tako da ja o sebi nemam neko idealno mišljenje. Ali isto tako je činjenica da u ovom trenutku, odnosno u zadnjih 8 godina, ja imam potporu većine stranačkih tijela. Nakon izbora 2020. godine, kad smo očekivali 3 mandata, dobili 2, bili smo u zajedničkom stožeru na Iblerovom trgu u sklopu tadašnje Restart koalicije.
kada smo shvatili, kad se shvatio da ćemo dobiti samo dva mandata, bio je Željko Lenart sa mnom, ja sam mu rekao, Željko, ja ću dati ostavku jer ne mogu to pravdati više, u ostalom umoran sam, nek to vodi neko drugi. Upravo je Željko Lenart bio taj koji je rekao to ne dolazi u obzir, nećemo sad, je loš rezultat, ali nije katastrofalno, bilo i gori. Dakle, Željko Lenart je bio taj koji je, ajmo to tako reći, rekao, ne dolazi u obzir. Dobro, mogli ste se testirati, dati mandat na raspolaganje. Ne, išlo izborna skupština. I tamo ste odabrali. Dobro, znači, skraćeno, HSS nije Krešo Beljak, ono, jedan čovjek, jedna stranka. Ne može biti. Koliko imate članova uopće? Vi imate li negdje? Pa imamo ove godine 11.000 plaćenih članarina. Dakle, 2023. imamo 11.000 plaćenih članarina. Nek pokaže koja stranka to ima. U ostalom, da HSS toliko malo vrijedi, mislite li da bi se svi nacionalni mediji jučer u Dnevniku bavili HSS-om? Ne bi. Tko se bavi problemima u nekakvim, da nikoga ne uvrijedim u nekoj beznačajnoj stranci? Dakle, ne mogu doći niti na portale, a kamoli u Dnevnike. HSS je očito puno jači i puno vrijedniji od onoga što pokazuju plaćene ankete koje naručuju HDZ i njihovi poltroni. Tako da, očito, borba za HSS traje, a desnica, Domovinski pokret, odnosno HDZ, to vam je isto. I to se jučer jasno pokazalo. Mislim, vas su već odavno nazvali grobarom, čini mi se, HSS-a, ali vi kažete da to nije, nego je 13. Koliko je bilo članova kad ste vi krenuli, kad ste postali Pustimo predsjednik? Članove. Bilo je u jednom trenutku 60.000 članova. Kada je čovjek koji je prije nekoliko dana osuđen na 10 mjeseci zatvora, da sad ne spominjem ime, iz Južne Hrvatske, saborski zastupnik. Pa spomenite ga, šta? Mislim, onako svi znaju ko je. Ne želim uopće spominjati, zna se o kome se radi. Dakle, sad je čovjek pravomoćno osuđen, ide u zatvor. Donio iz telefonskog imenika, jer su bila takva pravila, 5000 ovih pristupnica. I preuzeo cijelu županijsku organizaciju, mimo volje svih ostalih. Takva su bila pravila. Mi smo došli na 55.000 članova, a na izborima dobili 35.000 glasova. Kada smo riješili stvari, kad smo uveli članarinu, kad smo rekli postoji član, onaj koji plaća članarinu, onda smo došli do realne priče i realnu priču imamo. HSS je po broju vijećnika, ja sad ne znam točan broj, je bilo tih odlazaka i tako dalje, treća ili četvrta stranka u Hrvatskoj. I to su činjenice stvari. Imate vi nekog načelnika, gradonačelnika? Imamo 22 načelnika, gradonačelnika, duge rese. Dobro, minus ovaj jedan sada iz Lipovljana, kažete. Za njega mi je žao, ali to je tako. Jednostavno je to tako. To je život. Imali smo i naravno i više. HDZ. Dobro, iz ove odluke oko koalicija vi ste dobili, kažete, potporu onda stranačkih tijela. Jeste vi to stavili negdje na stol? Kao prvo, nikakav sporazum nije potpisan. U tijeku su razgovori, dakle još nisu počeli niti službeni pregovori, niti između mene, niti između bilo koje druge stranke. Razgovara se, postoji načelna volja. Ja kao predsjednik stranke zastupam stranku upravo u takvim stvarima, da ne bi sad, ne znam, cijelo predsjedništvo ili cijela skupština došla na razgovor. Dobro, ali postoje to, dakle, tako ne moderna sredstva komunikacije, da ste s nekim čuli oko toga što misliš. Naravno da se čuo sa svim relevantnim ljudima i uključujući Željka Lenarta, iako se u zadnje vrijeme nije javljeno na telefon. Kada se definiraju određene stvari, te stvari mora amenovati predsjedništvo, prošljeno predsjedništvo, glavni odbor. Dobro, socijaldemokratima ste ipak nešto tako potpisali. Jeste potpisali tražili za to odobrenje? Jesmo, naravno, i to je prošlo na stranačkim tijelima. I by the way, Željko Lenart je bio protiv i ovih njegovih nekolicina. Ali to je bio načelni sporazum koji ima uvjete koje je upravo Željko Lenart tražio da budu uneseni u sporazum. Ti uvjeti su bili, ponovit ću, bez ikakve namjere bilo koga optuživati, svatko ima svoju politiku, to je druga stranka, da se do 31.12.2023. imenuje i izađe u javnost sa zajedničkim kandidatom za premijera i da se definiraju mjesta po sistemu cik-cak na izbornim listama. I to se nije dogodilo, onda smatrate taj sporazum ništetnim. Što? Nakon toga, tijekom siječnja, čak i tijekom veljače, sam nekoliko puta upozorio da određene odrednice sporazuma nisu ispunjene. Odgovor je bilo polako, dakle, odgovori su bili polako, ima vremena, ima vremena. Sporazum je, dakle, van snage. Jednostavno, to je tako. Dobro, ali čini mi se u siječnju veliče ste se vi slikali s Vidovićem i s ovima ostalima na ponekom događanju. Mislim, na zajedničkom skupu u cijelom kupu. Izgledalo je kao da ste i dalje vi u istoj priči. Vi, laboristi, koji već tamo. Ja sam rekao to i Peđi Grbinu. Rekao sam na zajedničkim sastancima. Ja smatram i dalje da bi bilo dobro, izuzetno dobro, da cjelokupna ljevica pa i socijaldemokrati idu zajedno. Da li je to moguće? Ne znam, ali nije do mene. Dobro, jeste rekli Vidoviću da idete s Grbinom, a ne s njim više?
Mislim, tu se stekao dojam da ste vi preletač, odnosno da Pijeta nije triput kukurijekno, a vi već otišli kod Grbina. Ja sam stekao da nešto, dojam da nešto nije u redu kada su izostale koordinacije oko zajedničkih nastupa i zajedničkog glasanja u Saboru. To je već bio onaj, kako se kaže moderno, red flag. Ne treba meni baš previše, nisam ja baš od jučer. Dobro, a zašto bi to ovi socijaldemokrati, da im više ne trebate ili nešto su vam zamjerili ili? Doista, ne znam. Mislim da ne. I dalje mislim, malo prije ste rekli da se trgaju svi za HSS, pa zbog toga? Trgaju se veliki. Dakle, onima koje nešto znači. Možda je značilo nešto, ali ne bih ulazio u to. Ja, to su moji kolege i ja se nadam... Dobro, vama su socijaldemokrati i dalje uglavnom prihvatljivi u toj priči. Apsolutno. Ali Grbin ih ne želi. Kaže da su oni igrači s klube Plenkovićevi. O tom potom. Znači, tu imaju šanse da se to promijeni, ali? Što da se promijeni? Da su Plenkovićevi igrači? Ne, nego da oni budu zajedno s vama u priči. To ne ovisi o meni, to ovisi o Peđi Grbinu koji je načelni i stvarni vođa ove koalicije koja je u nastanku. Dokle ste došli u toj razradi koalicije? Bar što se tiče odnosa HSS-a i koalicije. Mislim da smo u načelu dogovorili puno stvari, ali u načelu. Službeni razgovori još nisu započeli, bit će vjerojatno drugi tjedan. Biće završeni vrlo brzo. Ja nisam osoba koja će postaviti nerealne uvjete, niti sam osoba koja ima zahtjeve jer iza mene stoje nekakvi krupni kapital pa moram, ne znam, uzeti neka državna poduzeća, prati lovu poslije. Dakle, ja sam potpuno čist čovjek, čistog obraza, bez ikakvih dugova, dakle bez jednog centa duga prema bilo kojoj silnici moći koji ima novce itd. itd. Prema tome samo će se, odnosno s HSS-om, brzo dogovoriti. Nakon toga ide na stranačka tijela i to je to. Dobro, je li ovo poremetilo što u tom odnosu, odnosno razgovorima, umanjilo težinu HSS-a? Ne, apsolutno ne, jer bilo je prije jasno da... Ne samo iz vaše perspektive, nego iz Grbinove, mislim. Ne. Peđa Grbin i ja smo otvoreno razgovarali. Ja sam znao da će se ovo dogoditi. Još prije mjesec dana ja sam rekao da je to realna opasnost. Ukoliko se i ne bi dogodilo, sigurno Željko Lenart sa svojim nekakvim, neću reći politikama, nego nekak svojim idejama, koje nema veze s politikom, a koje promovira i u Saboru i preko društvenih mreža, nema mjesta na listi, niti bi je imao u svakom slučaju. Uostalom, bio je 8 godina u Saboru. Znate koliko puta je govorio da je htio, da je imao volje, snage, želje, mogao se je stvoriti vrlo jako političko ime, poput recimo Marijane Petir, dakle, kad već govorimo o ljudima koji su protiv mene, koja je stvorila ime. Njemu su neke druge stvari bile važnije, prema tome to je njegova stvar, ja mu želim svako dobro. Žao mi je što laže, baš ono bezobrazno laže, to me boli kao čovjeka, ali mogu ga shvatiti. Rekao sam jučer, ponovit ću danas, znam da svatko ima svoju cijenu, jedino je nečija viša, nečija niža, nema jednostavno drugog odgovora nego da je pokušao... Dobro, onda bi to značilo da i vi imate cijenu kad kažete da je svako ima. Što onda u sljedećoj toj priči na temelju ovog iskustva, kako ste od Vidovića otišli Grbinu, sad pitao sam i ja Grbina, što ćete s Beljakom sutra ako dobije neki mandat? Krešo Beljak, hoće li on tamo Plenkoviću otrčati? 2017. godine ja sam imao bjanku ponudu na stolu od Andreja Plenkovića kad je Most izletio iz koalicije. Što znači bjanko? Znači što god želiš. Nakon mjesec dana pritisaka pokušao sam biti fin, ipak je to bio u to vrijeme premijer, danas je to nešto sasvim drugo priča što se Plenković pretvorio. Dakle, nisam htio biti bezobrazan i reći decidirano ne, nego sam razgovarao, ajmo to tako reći, znajući i unaprijed reći da je to nemoguća situacija. Nakon što nisu prestali pritisci, ja sam pristao, evo sad ću biti dakle vrlo konkretan i to mi je ekskluziva. Pristao sam i rekao sam, evo, pristajem, na što su Jandroković i Plenković oduševljeno rekli, reci što hoćeš, tražim samo jedno mjesto, a to je mjesto premijera. Eto, na to pristajem. I oni vam to nisu mogli dati. Mislim, ja sam znao da mi to ne možeš dati, ali... Za dvije ruke mjesto premijera. Dobro, ali vi ste... Tada nas je bilo 5 sada. Ali vi ste bili svojedobno, ako se ne varam, nudili potpise za mandatara i HDZ-u jesam u to doba. Da, to je vrijeme nakon izbora kada
je Plenković napravio presicu i pozvao sve saborske zastupnike HSS-a, koje nas je bilo 5, da napuste Beljaka i glasaju za njega. Kada je Marijana Petir sa nekim ljudima koji su kasnije pravomoćno osuđeni zbog kriminala, poput načelnika Čepina ili ne znam kojih, onog Toni Turčinova, šta je trošio novac općine Murter u javnoj kući, to su takvi likovi koji su mene rušili. Oni su mi bili pred vratima, radili prosvjede, Plenković je radio ovo. Polovica stranke sa današnjim disidentima je tražilo da se odmah krene u pregovore sa HDZ-om. Ja sam bio u jednoj nemogućoj situaciji. Tada sam sazvao uže vodstvo i rekao, ljudi, ja taj pritisak mogu trpiti jedino na način da ste vi uz mene, pa ćemo onda ove likvidirati i da kupimo nekako vrijeme. I oni su rekli da, i Željko Lenart je bio tamo i rekao da, riješi što trebaš, imamo priliku da HSS gradimo od početka. I u tom trenutku sam ja, kupujući vrijeme, dakle otupljujući oštricu, Plenkoviću dao potpise, maknuo taj pritisak koji je išao od Plenkovića, uspio konsolidirati odnose unutar stranke i dalje sve išlo kako je išlo. Dakle, to je bio taktički potez. Da, mnogi su to krivo shvatili. Možda sad ne bih to napravio, ali u tom trenutku bilo je biti ili ne biti. Ljudi, većina ljudi je stala uz mene. Ali to ne biste napravili opet da dođe takva situacija? Ne bi se više takva situacija ponovila, ali u HSS koji sam ja postao predsjednik je bio HSS-a 5 frakcija međusobno posvađanih i to je bilo pravo umijeće za nekoga koji je tek došao u državnu politiku koordinirati i posložiti. Ajde, ako sad frakcija nema, onda ko je to još u HSS-u osim vas koji je ostao? Ko su ti ljudi s kojima idete vi sutra na izbore? Hoćete imena i prezimena? Pa dajte 2-3, evo, ne znam. To vam je ovako. Profesor dr. Hrvoje Petrić, ugledni redovni profesor Filozofskog fakulteta u Zagrebu, povjesničar. To vam je gospodin Tomislav Boljar, gradonačelnik u 3. ili 4. mandatu grada Duge Rese. To vam je cijeli niz načelnika koji svojim imenom i prezimenom nose ime i svoje i HSS-a u cijelom nizu sredina. To će biti i ljudi koji ćete vi dati na liste ove zajedničke, ili? Naravno da će ići ljudi koji najviše dijeli. A kakva ste mjesta dobili ili isposlovali? Nismo o tome uopće razgovarali. Šta vi biti u nacionalnoj koaliciji ili ovo točkasto ponegdje? Jer SDP će ići negdje s nekima. Puno stvari je još otvoreno. Te stvari će se zatvoriti kroz 5 dana. Ja nisam upućen u sve razgovore sa ostalim opcijama. Ja sam u svakom slučaju tu da realno ocijenim snagu HSS-a, da se niti ne precijenim, niti ne podcijenim. I u tom smislu će ići razgovori. Da li će sa ostalim političkim opcijama ići na isti način, ne znam, ali očekujem da da, jer naravno kad se ulazi u koaliciju to nije jednostavno i tu treba suspregnuti nekakve stvari, ne ići na neke maksimalističke nemoguće zahtjeve, jer nema se vremena. Tako da vjerujem da ni Peđa Grbin neće dopustiti da se ide sa nekakvim ucjenama. Od mene sigurno ucjena neće biti. I Peđa Grbin je radio anketu i SDP, znaju koliko HSS vrijedi gdje. I u skladu s time, u skladu dakle sa relevantnim pokazateljima, bit će sastavljene i liste. Možete realno procijeniti onda snagu te koalicije sutra na izborima? Evo Plenković i sinoć kaže, bit ćete 4 godine u oporbi i dalje. Jel vas je toliko, kaže, različitih raznorodnih unutra? Pa već samo da uzmemo ove vaše mitske neprijatelje, pod navodnicima političke, koji su vas naslijedili u Samoboru na vlasti. Pitanje je kako ćete vi zajedno? To što govori gospodin Plenković, govori panika iz njegovih ustiju, iz njegovog ponašanja i to uopće više ne bi uzimao kao relevantno. Što će on sad raditi, naravno, nego hvaliti sebe i pljuvati po nama. To je jedino što mu preostaje, a to rade ljudi koji su u panici. Sjetit ćete se i vi, pokojnog gradonačelnika Bandića, koji je u kampanji nikad nije ulazio pljuvajući po protivnicima, jer je bio siguran da će izbore dobiti i dobio ih je. Čim krene priča pljuvanja po opoziciji i pretjerano hvaljenja sebe, znači da stvari ne stoje dobro i ne stoje dobro. Ima HDZ anketu, imamo i mi anketu. Trebalo bi se dogoditi čudo da Plenković dobije više od 50 mandata. Dakle, to, a kako će do 76, to bi trebalo biti svjetsko čudo, još uvijek neviđeno. Prema tome, Plenković nakon sljedećeg, dakle početkom sljedećeg saziva
sabora, nakon izbora kad se konstituira, više neće biti premijer, a onda njegova budućnost vrlo, vrlo upitna dalje. Hvala vam, gospodine Beljak. Hvala vama na pozivu.